Meni se u studiju pridružio Tomislav Čuljak, savjetnik predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića za odnose sa političkim strankama, ali i koordinator za sve stranačke odbore. Gospodine Čuljak, dobar dan i dobrodošli u studio uživo. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Pa evo, gospodine Čuljak, vi niste često u javnosti, ne istupate baš često. U HDZ-u imate tu novu funkciju savjetnika i koordinatora. Možete li malo objasniti? Znači, funkcija se zove tajnik za odnose sa političkim strankama. I evo, iz mog dosadašnjeg iskustva, budući da sam sudjelovao u kreiranju raznih koalicija i na lokalnim razinama, ali i na nacionalnoj, dobio sam zadaću unutar stranke surađivati sa našim potencijalnim koalicijskim partnerima, obavljati razgovore, dogovarati, praviti strategiju izlaska HDZ-a na izbore. I evo, to je ono što u ovom trenutku i radim. Evo, apsolutno ste aktualan gost, budući da se već govori o tome da bismo na izbore mogli izaći već u srpnju. Vi kažete da radite tu strategiju izlaska na izbore, razgovarate s mogućim partnerima. Na koji način bi HDZ izašao na izbore i hoćemo li na izbore izaći već u srpnju? Pa ovo je izborna godina. Kada će se izići na izbore, odlučit će i stranačka tijela Hrvatske demokratske zajednice, ali i naši koalicijski partneri koji trebaju donijeti određene odluke u Hrvatskom saboru. Naravno, to će sve biti uvjetovano i koronavirusom i ljudima iz zdravstva koji će reći da li je moguće održati izbore, kada je to moguće, kada je optimalno, a da li će izbori biti u 7., 8., 9. mjesecu, to je manje važno. Mi smo za izbore uvijek spremni jer iza sebe imamo rezultate. Imamo rezultate rada i hrvatske vlade, premijera, naših zastupnika u Hrvatskom saboru i pokazatelji koji svim građanima govore što se to dogodilo u Hrvatskoj, otkako je Hrvatska demokratska zajednica sa partnerima preuzela upravljanje Hrvatskom. Dobro, evo, kad kažete ko će odlučiti HDZ i njegovi partneri, međutim izbore će raspisati o konačnom datumu, naravno, na kraju odlučiti predsjednik Republike. Tako je. Da, a malo prije mi je bio gost Ivo Jelušić iz SDP-a koji predlaže da premijer zapravo na konzultacije pozove sve parlamentarne stranke i da datum izbora bude rezultat konsenzusa svih parlamentarnih stranaka. Što kažete na tu inicijativu? Pa evo, mi imamo odgovornost da se izbori održe u ovoj godini. Kada će oni biti održani, ovisit će o tome što nam kažu ljudi iz stožera, prvenstveno ljudi koji su epidemiolozi, koji imaju određena saznanja, što se može očekivati u narednom periodu. I nakon toga će se naravno donijeti odluka kako će ona biti donešena, da li će se obaviti konzultacije ili će ona biti donešena na način da ova saborska većina u Hrvatskom saboru izglasa određenu odluku i kada će ona biti, ovisi o predsjedniku vlade i hrvatskoj vladi. I naravno, na koncu, ovisi o predsjedniku Hrvatske države, Republike Hrvatske, koji će onda u svojim zadanim rokovima odrediti datum izbora. U kojoj formaciji će HDZ izaći na izbore? Vi sami kažete, kreator ste mnogih koalicija. 2015. ste sudjelovali u formiranju one velike domoljubne koalicije koja je imala i puno malih stranaka. Dolaskom Andreja Plenkovića 2016. godine HDZ sam izlazi na izbore, osim u pojedinim izbornim jedinicama gdje ima pojedine manje partnere. U kojoj formaciji bi HDZ na predstojeće parlamentarne izbore izišao? Ili bi to opet bilo samostalno, odnosno s mogućnošću koaliranja u pojedinim izbornim jedinicama? Još je to prerano govoriti. Mi razmatramo mogućnosti izlaska na izbore. Naravno, na stranačkim tijelima još nismo o tome raspravljali i donosili nikakve odluke što se tiče samih izbora. Razmatramo koncepciju na koji način ćemo izići na izbore. Vidjet ćemo. Naravno, imamo širok koalicijski potencijal i mogućnosti. Da li ćemo izići sami ili ćemo u određenim izbornim jedinicama imati ljude koji
imaju ugleda i mogu doprinijeti rezultatima naše liste na izborima, o tome će odlučiti naša stranačka tijela kada dođe vrijeme odlučivati o tome. Dobro, vi kažete da HDZ ima širok koalicijski potencijal, međutim, ove desne stranke se grupiraju oko Miroslava Škore, ljevica se grupira, ne vidimo baš da je ostalo nešto slobodnih partnera zainteresiranih za suradnju sa HDZ-om. I što je sa HNS-om? Je li on bio samo jednokratni partner HDZ-a ili je moguća i neka buduća suradnja? Sve stranke će odlučiti kako će izići na izbore na svojim stranačkim tijelima. Teško je sada reći tko će se grupirati i da li će se grupirati, jer koliko ja znam, u određenim strankama se vode razgovori i naravno pregovori oko toga kako će oni ići na izbore. Da li će se ostvariti suradnja, da li će biti to nekakvi blokovi. Ono što je sigurno, HDZ ima iza sebe rezultate i naravno da na ovim predstojećim parlamentarnim izborima, kad god oni budu, mi očekujemo izbornu pobjedu, očekujemo da ćemo imati iznimno dobar rezultat, to govore i ankete, i nakon toga ćemo vidjeti da li ćemo i koga ćemo zapravo uključiti u koalicijski potencijal kojeg ćemo koristiti u ovim izborima. U formiranju vlasti, tako, jasno. Formiranju vlasti. Međutim, posljednji izborni ciklusi pokazali su da nema apsolutnog pobjednika, nego relativnog, i da svako onaj koji dođe u mogućnost formirati vlast, koji dobije mandat za sastavljanje vlade, mora ulaziti u koalicije. U tom kontekstu, jeste li otvoreni za razgovore sa Miroslavom Škorom? Pa kada prođu izbori i do samih izbora, mi ćemo razgovarati sa svima koji imaju potencijala i želje ostvariti određenu suradnju. Jedino u ovom trenutku što je sigurno, to je da nećemo razgovarati sa SDP-om i nikakva suradnja ni sada ni poslije izbora nije moguća. Dobro, znači svi drugi bi mogli doći u obzir, pa tako onda i MOST. HDZ je dva put bio sa MOST-om u vladi, pa nije baš dobro završilo. Dobro, to je teško očekivati, ali u politici je sve moguće. Da, da, politika je umijeće. Mala je mogućnost, ali naravno, teško je to očekivati. Dobro, za sada ne vodite razgovore s nikim, kažete, tek se promišlja na koji način bi se na izbore išlo. Kako bi uopće izgledala kampanja? Bili izbori u srpnju ili rujnu u svjetlu pandemije koronavirusa? Očito to neće biti klasična, niti može biti klasična kampanja sa nekim većim skupovima. Pa mi ćemo prilagoditi kampanju uvjetima koji budu. Naravno da očekujemo da to bude u većoj mjeri elektronska kampanja, elektronička, da će se kroz medije više voditi kampanja, to i svima vama odgovara. I naravno da ćemo se prilagoditi preporukama epidemiologa, u kojoj mjeri su mogući skupovi, koliko ljudi i tako dalje. To je pitanje koje sad trenutno ne mogu nešto detaljnije govoriti. Da, da, jasno. Ali prilagodit ćemo se kao stranka svemu što u određenom trenutku bude. Da, u svakom slučaju očito više preko društvenih mreža i medija. Dakle. Evo, je li današnji posjet premijera Osječko-baranjskoj županiji pa i odlazak dvojice ministara na obljetnicu osnivanja gardijske brigade Pauci već pomalo naznaka da se počelo hodati po terenu i da možda na neki način već i počinje neslužbena kampanja, jer čak i da izbori budu na jesen, oni su na vratima? Pa premijer hoda po terenu i po Hrvatskoj od onog dana kad je izabran i obišao je cijelu Hrvatsku. Isto tako i ministri. Pa kakav bi ministar obrane i ministar branitelja bio da ne dođe na ove važne obljetnice? Naravno da će obići sve i dobro je da obiđu sve, a premijer radi svoj dio posla, obilazi i stvara preduvjete za u ovom trenutku u Slavoniji za poboljšanje stanja u Slavoniji i gospodarskog i što se tiče i poljoprivrede i svih drugih aktivnosti.
da, prometa. Rejting HDZ-u je nakon evropskih pa i predsjedničkih izbora počeo padati, nisu bili dobri rezultati. Međutim, u ovoj korona krizi popravlja se i rejting HDZ-a i vlade, a rejting SDP-a opet je nešto manji u odnosu na onaj HDZ-a. Dakle, ispada ova kriza je išla u prilog i HDZ-u i vladi. Mislim, mora se reći da je stožer i vlada u ovoj situaciji vukao dobre poteze i da smo što se tiče broja oboljelih i umrlih ipak na dobrim brojkama. Pa evo, tu se vidi razlika između lidera i lidera. Vidi se koliko u ovom trenutku liderske sposobnosti Andreja Plenkovića znače za Hrvatsku i naravno sposobnosti hrvatske vlade da donosi odluke kada je to potrebno. I evo, formiranje ovog stožera i svih ljudi koji su uključeni u stožer doprinose da je stanje u ovom trenutku što se tiče Hrvatske zadovoljavajuće. Vidimo da svi pokazatelji govore da je reakcija i premijera i vlade bila odlična i da to je ono što zapravo pokazuje zašto će građani Hrvatske glasovati za Hrvatsku demokratsku zajednicu na parlamentarnim izborima, jer vidimo koja je snaga i premijera i dobro, vidjet ćemo na izborima tko će dobiti koliko glasova. Međutim, oporba sve više kritizira da se nacionalni stožer pretvara u izborni stožer, u politički stožer HDZ-a i vlade i da se preko tog stožera donose odluke koje odgovaraju HDZ-ovom biračkom tijelu i HDZ-ovoj vladi, koje HDZ-ova vlada nije mogla provesti, poput recimo radne, odnosno neradne nedjelje. Ma to su besmislice. Pa vlada je formirala stožer. U stožeru, znači predsjednik stožera je ministar Božinović i naravno on je ministar u određenom resoru, političar, ali u stožeru se nalaze i ljudi koji su stručnjaci za određena područja. U ovom trenutku se sluša njih kada je u pitanju zdravstvo. I postigli smo određene rezultate. Naravno da vlada stoji iza svega i svih odluka koje su donešene. I zato ljudi u Hrvatskoj prepoznaju odlučnost i kvalitetu odluka koje donosi hrvatska vlada. Dobro, moram vas pitati za inicijativu predsjednika Republike Zorana Milanovića. On je dakle predložio da on kao predsjednik Republike, premijer i predsjednik Sabora u petak na 25. obljetnici Bljeska, dakle oslobađanja Zapadne Slavonije, zajednički polože vijence. Hoće li ta inicijativa u HDZ-u pasti na plodno tlo? Pa mi u HDZ-u se čudimo da je to opće pitanje koje treba postaviti. Logično i normalno je da na takim obljetnicama, na takim događajima budu svi predstavnici hrvatske vlasti, znači i premijer i predsjednik vlade i predsjednik Hrvatskog sabora, da budu zajedno. Tako da on kuca na otvorena vrata i zapravo uopće ne vidim što bi to bilo da što bi trebalo biti da njih tri ne odu zajedno na te događaje. Pa dobro, u Hrvatskoj ima raznih obljetnica na koje su mnogi išli odvojeno. Predsjednica je izbjegavala one konkretne datume, recimo Blajburga i Jasenovca. Ok, ovdje sad ne govorimo o te dvije obljetnice, ali ima dakle tih datuma u hrvatskoj povijesti oko kojih vladaju prijepori i na kojima zapravo nisu sve poluge vlasti zajedno. Dobro, ali obljetnica i Bljesak i Borovo selo nisu obljetnice na kojima bi trebali doći pojedinačno ljudi iz vlasti. Bilo ko. Dobro, znači, to je po vama mjesto gdje bi svi zajedno trebali tako biti. Kad smo otvorili temu Zorana Milanovića, dakle novog predsjednika, bivšeg člana SDP-a, kako ocjenjujete suradnju njega i premijera Plenkovića? Premijer Plenković je govorio o tvrdoj kohabitaciji, međutim predsjednik Milanović postavio se tako da s njim nije potrebno ulaziti u velike polemike. Evo, do ove izjave o Kosovoj ploči zapravo je pustio vladu da radi svoj posao, nije nikoga dirao, a posebno u upravljanju korona krizom. Pa
Vlada radi odličan posao, kvalitetan posao i ja vjerujem da zbog toga predsjednik Republike nema razloga bilo što miješati se ili inzistirati na nekakvim drukčijim rješenjima ili nešto se buniti, jer očigledno i građani misle isto da Vlada radi svoj posao na jedan kvalitetan način. Zato ne vidim da tu može biti nekakav problem. A dobro, predsjednica bivša Kolinda Grabar-Kitarović je bila dinamičnija u tim odnosima kad je sadašnji predsjednik Milanović bio premijer, pa eto, malo kad se i to uspoređuje, potpuno je jedan drugačiji odnos tih dvaju političkih brda. Uzmite u obzir da je ovo jedna ozbiljna kriza koja nije baš do sada bila zabilježena i da zbog toga što Vlada radi odličan posao, ja vjerujem da je nepotrebno da se predsjednik uopće miješa sada ili da ne izražava nekakvo nezadovoljstvo, kada to ni ne može, jer vidimo da Vlada reagira na kvalitetan način. Gospodine Čuljak, puno vam hvala na ovom gostovanju i do iduće prilike. Doviđenja. Hvala.